Dakle, projekt Komplementarni putovi za pristup međunarodnoj zaštiti u jugoistočnoj Europi je transnacionalni projekt koji se provodi u tri države, u Bugarskoj, u Hrvatskoj i u Sloveniji, i financiranje sredstvima Fonda za azil, migracije i integraciju. Nositelj projekta je Hrvatski pravni centar, a projekt se provodi u suradnji sa dvije partnerske organizacije iz Slovenije, to su Pravni centar za zaštitu ljudskih prava i okoliša te Mirovni institut iz Slovenije i iz Bugarske organizacija Zaklada za pristup pravima. Cilj projekta je zapravo da se razviju komplementarni putevi dolazaka izbjeglica, odnosno to su znači nekakvi legalni zakoniti putovi izbjeglica, i to na način da zapravo projekt je s jedne strane usmjeren na razvoj jednog novog modela, to su privatna sponzorstva, i s druge strane na zapravo poboljšanje postojećih sustava spajanja izbjegličkih obitelji. Aktivnosti koje provodimo u projektu vezano za spajanje obitelji su bile i istraživačkog tipa, gdje smo zapravo napravili pregled zakonodavnog i institucionalnog okvira i nekakve provedbene razine u sve tri države. I također je provedeno empirijsko istraživanje gdje su u sve tri države zapravo rađeni razgovori sa glavnim akterima koji u sustavima azila zapravo djeluju. A još jedna aktivnost kojom smo zapravo vidjeli koji su postojeći problemi u nacionalnim sustavima su programi podrške koji se provode u sve tri države i koji zapravo znači da se izbjegličkim obiteljima pomaže pružanjem pravne pomoći, ali i na druge načine, konkretno u okviru ovog projekta putem financiranja određenih troškova koji se u spajanjima obitelji pojavljuju, koje također provodimo u sve tri države. Pa spajanje obitelji je dakle postupak kojim se članovima obitelji koji se nalaze u nekoj trećoj zemlji zapravo odobrava boravak, a onda i ulazak u zemlju odredišta gdje je njihovom članu obitelji, izbjeglici, već odobren status. I taj postupak je zapravo važan za izbjegličke obitelji jer su neke od njih godinama razdvojene i zapravo je to jedini način da one ponovo budu skupa i ponovo žive zajedno. Međutim, taj postupak je zapravo prepun izazova i nije baš jednostavan, tako da se oni na tom putu susreću sa brojnim preprekama. Izbjegličke obitelji se zapravo razdvajaju zbog situacije u njihovim zemljama podrijetla koji dovode do njihovog prisilnog raseljavanja, a onda zapravo i do razdvajanja obitelji. Često je to zbog toga što u tim zemljama su nekakvi oružani sukobi, ratovi, ili primjerice jedan od članova obitelji je proganjan, na primjer zbog toga što je druge rase, vjere, nacionalnosti, određenoj društvenoj skupini pripada ili ima nekakvo političko mišljenje koje nije u skladu sa mišljenjem vlastite zemlje. I onda on zapravo donosi odluku da mora pobjeći iz zemlje i često to mora napraviti na način da zapravo napusti svoju obitelj, da dakle ode bez njih. Pravo na obiteljski život, odnosno pravo na jedinstvo obitelji i obitelj kao tako, je zapravo zaštićeno brojnim dokumentima, kako na međunarodnoj razini, tako i na regionalnoj razini i na kraju krajeva i nacionalnim zakonodavstvima. Ono što je zapravo bitno, da je obitelj prepoznata kao nekakva jedinica koju i država i društvo trebaju štititi. Pravo na spajanje obitelji zapravo ostvaruju one osobe koje su u određenoj državi dobile međunarodnu zaštitu. Najčešće su to osobe koje su dobile azil, odnosno izbjeglički status. U nekim državama pravo na spajanje obitelji ostvaruju i osobe koje su dobile drugu vrstu zaštite, takozvanu supsidijarnu zaštitu. Znači u onom trenutku kada se zapravo utvrdi da je ta osoba ima uvjete za neku zaštitu i kad joj se odobri boravak i status u državi, onda on može zapravo, dobiva i pravo da dovede svoju obitelj. Međutim, to pravo zapravo na spajanje obitelji, kažem, je u praksi to znači prolazak kroz jedan postupak koji je vrlo kompliciran i ne uspiju ga, zapravo sve obitelji ne uspiju ostvariti ovo pravo. Ne može dovesti bilo kojeg člana. Na razini Europske unije zapravo direktiva o pravu na spajanje obitelji propisuje
koji su to članovi obitelji koji se mogu spojiti. To su zapravo najčešće članovi najuže obitelji, dakle supružnici, bračni, izvanbračni ili partneri iz, koji su recimo nekakvo životno partnerstvo, i njihova djeca, maloljetna, zajednička ili posvojena ili dijete jednog od partnera. I u nekim zakonodavstvima zapravo se dozvoljava i da se dovedu recimo stariji roditelji ako su ovisni o toj osobi koja se nalazi u zemlji odredišta, recimo ako su bolesni ili financijski ovisni, ili isto tako zapravo odrasla punoljetna djeca ako su ovisna, recimo ako nisu bolesna i tako dalje. Znači države mogu propisati da ide se izvan tog kruga, znači izvan tog nekakvog minimalnog standarda, ali u pravilu to jesu najuža obitelj. Izazovi zapravo ovise o tome kako je to zakonodavno i institucionalno uređeno u određenoj državi, ali rekla bi da su neki od izazova zapravo jedinstveni i vrlo se često pojavljuju neovisno o tome o kojem se kontekstu zapravo radi. Često su to zapravo vrlo dugotrajni postupci i obitelji koje su znači prije toga zapravo razdvojene godinama u trenutku kad konačno i dobiju mogućnost da pokrenu taj postupak i pokrenu ga, opet prolaze zapravo mjeseci, ponekad i godine dok se postupak okonča i dok se obitelj spoji. S druge strane, vrlo često zapravo u tom procesu se traži jako puno dokumenata koje je osobama koje se nalazi u zemljama koje su u ratu zapravo teško pribaviti. Neke države, neka zakonodavstva traže dakle još neke dodatne uvjete koje onda takvi dokumenti moraju ispunjavati, što povećava zapravo i nekakve financijske troškove. Onda zapravo cijeli taj postupak i svi troškovi koji se pojavljuju u tom postupku ili vezano za taj postupak su dosta visoki. Znači to je od konzularnih pristojba koji moraju uplatiti u tom postupku, preko toga da moraju putovati primjerice do veleposlanstva koje u tom postupku je jedno od tijela koje ili zaprima zahtjev ili odlučuje. Onda na kraju krajeva moraju i doputovati kada im se jednom odobri status do zemlje odredišta. Tako da u pravilu radi se o iznosima koji premašuju 1000 eura i za nekakvu prosječnu izbjegličku obitelj su zapravo, rekla bi, gotovo pa ih je nemoguće platiti. В България прилагаме тази процедура. В рамките на проекта Comfort4C, сравнявайки се с практиките и в други държави, членки на Европейския съюз, установихме, че имаме добри практики в България, които следва да бъдат насърчавани. Има също така обаче и едно много слабо звено в нашата процедура и то е свързано с търсенето на виза от страна на членовете на семейството, които вече трябва да дойдат в България. След като основният човек, който вече се намира на наша територия, получи разрешение за събиране с семейството, неговите членове на семейство се явяват пред българското консулство в чужбина, за да кандидатстват за виза D. И тук всъщност има много място по-настоящем за произволно тълкуване на закона, липса на координация между институциите. Хората много трудно могат изобщо дори да си запишат час в посолството, даже за да подадат своята молба за виза, за да могат да влязат в България. Дори след като успеят да подадат молбата за виза, е неизвестно колко време ще продължи разглеждането на тази молба. Така че тук бихме препоръчали да последваме пък ние добрата практика от Словения, например, когато след като основният човек, който вече се намира на наша територия, получи такова разрешение за членовете на своето семейство, те получават разрешение за пребиваване и не се нуждаят от кандидатстване за виза. Т.е. те влизат в страната с полученото разрешение за пребиваване. И това наистина много улеснява упражняването на правото на събиране с семейството.
Друг важен аспект в България, който се нуждае от подобрение, е интеграцията на хората в страната, след като те дойдат на наша територия. Трябва да имат достъп до настаняване. Не бива да бъдат изключвани от подкрепата, която държавата дава, за да могат те да бъдат включени в нашето общество. Трябва също така, понеже те, когато дойдат в страната, също кандидатстват за международна закрила, трябва тази процедура да се случва по един улеснен начин, по един по-бърз начин, тъй като те не трябва да доказват тепърва, че са преследвани, че в страната им на произход има война. Това вече е доказано за този член от семейството, който вече е на наша територия. Така че за останалите членове на семейството би трябвало процедурата да бъде по-бърза и по-лесна, за да може по-бързо да се случи тяхната интеграция в България.